U mojoj duši, u mom fizičkom telu, stalno neprekidno, danju i noću, svakog trenutka. Svakog trenutka sazreva, rađa se, sazreva, rađa se, sve novija moćna snaga. Sa blistavošću munja osjećam, osjećam. Ja se svestrano, brzo, veselo razvijam, usavršavam. Sve se razvija, sve jača. Rađa se nova snaga, rađa se nova energija. Ja sam duh Božji. Ja iz finog sveta, iz kosmosa, stalnim danonoćnim tokom ulivam u svoju dušu, ulivam u fizičko telo životnu snagu cele vasione. Stalno se povećava rezerva životne snage. U mojoj duši, u mom telu, stalno svakog trenutka sazreva, rađa se, sazreva, rađa se, sve novija moćna snaga. Ja sam duh Božji. Ja iz finog sveta, iz kosmosa, ulivam u svoju dušu, u svoje fizičko telo, sve energije razvoja vasione. Ulivam preveliku božansku snagu. Moja duša se svestrano, brzo, veselo razvija, milionima puta jača duhovno i fizički. Sa blistavošću munja osjećam, osjećam stalno povećavanje duhovne snage. Sa blistavošću munja osjećam, u mojim očima svetli ogromna sposobnost za moćne voljne napore. U mojim očima blistavo, blistavo svetli gigantska, titanska, božanska, svepobeđujuća snaga duha. Ja sam duh Božiji. Sa blistavošću munja osjećam, osjećam brz, veseo, svestrani razvoj, svestrano usavršavanje. Cela duša se razvija, jača. Glava se razvija, jača. Nervni sistem se razvija, jača. Celo fizičko telo se svestrano razvija, usavršava, postaje sve energičnije, sve brže, sve snažnije. Sa blistavošću munja osjećam, osjećam stalno nadolazi sve novija energija, sve novija energija, rađa se sve novija junačka snaga. Ja se iz sve snage trudim da ubrzam, ubrzam svoj preobražaj u mladog lepotana, 20-godišnjeg mladog mladića, punog zdravlja i snage. Ja se iz sve snage trudim da ubrzam, ubrzam proces mog preobražaja, pretvaranja u prelepog mladog 20-godišnjeg mladića, lepotana, junaka, punog zdravlja i snage. Ja stalno neprekidno svakog trenutka sa blistavošću munja osjećam sam proces rasta. Proces rasta stvara mladu, lepu telesnu građu. Glava je popunjena. Glava je popunjena. Stomak mršavi. Smanjuje se po obimu. Rađa se mlada 20-godišnja lepa telesna građa. Glava je popunjena. Telo je junačko, moćno, struk je tanak, mladalački lep. Na cijelom telu je lep, obiman reljef jasno izražene muskulature. Ja iz finog sveta, iz kosmosa, stalnim tokom ulivam u sve mišiće, u ceo nervno-mišićni sistem, sve energije razvoja vasione. Ulivam preveliku božansku snagu. Cela muskulatura se razvija. Svi nervi u mišićima ozdravljaju, čvrsnu, fiziološki jačaju. Svi motorni moždani centri u mozgu, kičmenoj moždini, svestrano se razvijaju, jačaju. Ceo nervno-mišićni sistem se razvija, postaje sve stabilniji, fiziološki sve snažniji. Razvija se cela muskulatura. Stalno nadolazi sve novija junačka snaga. Sa blistavošću munja osjećam, osjećam. Ja se svestrano razvijam, usavršavam i duhovno i fizički jačam. Sa blistavošću munja osjećam u mojoj duši, u mom fizičkom telu, ključa gigantska mladalačka snaga. U mojoj duši,
u mom fizičkom telu ključa gigantska vladalačka snaga. Sa blistavošću munja osjećam sam proces brzog, veselog razvoja. Ja se neprekidno svestrano razvijam, usavršavam i duhovno i fizički jačam. Svakog trenutka u mojoj duši, u mom fizičkom telu, u mom mladom, veselom srcu, svakog trenutka sazreva, rađa se sve novija moćna snaga. Sa blistavošću munja osjećam. Svakog trenutka ja postajem energičniji, snažniji. Sa blistavošću munja osjećam junačku snagu u celom telu. Junačka snaga je u mojim ramenima, u mojim rukama, u mojim prstima. Junačka snaga je u mojim slabinama, u mojim leđima. Ogromna snaga oslonca. Junačka snaga je u mojim grudnim mišićima. Sa blistavošću munja osjećam cela muskulatura slabina, stražnica, nogu razvija se, povećava po obimu. Mišići na listovima nogu se sve brže ubrzano razvijaju, povećavaju po obimu. Rađa se mladalačka, junačka snaga u mojim nogama. Moje noge se rađaju božanstveno ispravne, božanstveno zdrave, junački snažne, brze, apsolutno neumorne. Sa blistavošću munja osjećam mogu danima da idem brzim korakom, ne znajući za umor. Mogu satima trčati održavajući ravnomerno disanje. Trčim, samo mi vetar zviždi u ušima. Srce jasno osjeća svoju junačku snagu. Srce jasno osjeća svoju mladalačku neustrašivost. Srce se svestrano razvija, usavršava, raste. U srcu se rađa sve novija moćna snaga. Svakog trenutka srce postaje moćnije, sve snažnije, sve stabilnije. Donji srčani pritisak neprekidno se povećava do 80. Srce se svestrano razvija, postaje sve moćnije, sve snažnije. Sve stabilniji postaje pun snažan puls. Sve stabilniji postaje pun snažan puls. Srce svakog trenutka postaje sve moćnije, sve snažnije. Sve novije milioni, sve novije milijarde mišićnih ćelija srca se obnavljaju, regenerišu. Obnavljaju svoju mladu 20-godišnju građu koja ima ogromnu junačku snagu. Svakog trenutka srce postaje sve moćnije, sve snažnije. Sve stabilniji postaje mladalački 20-godišnji zdrav pravilan krvni pritisak. 120 kroz 80. 120 kroz 80. Postaje sve stabilniji. Sve stabilniji postaje zdrav, pravilan, ritmičan puls, 72 udara u minutu. Srce živi idealno zdravim, božanstveno zdravim, mladalačkim, veselim, radosnim životom. Na kardiogramu su svi zupci zaoštreni. Ja sam duh Božiji. Sa blistavošću munja osjećam, sa čvrstinom čelika znam. Na kardiogramu su svi zupci zaoštreni. Ceo kardiogram je normalan, idealno pravilan. Ceo kardiogram je kardiogram mladog, 20-godišnjeg, idealno zdravog, junački snažnog mladića. Ja sam duh Božiji. Ja se i sve snage trudim da stalno neprekidno ubrzavam moje preobraženje u mladog lepotana, 20-godišnjeg prelepog mladića. Ja se stalno i sve snage trudim da ubrzavam proces mog preobraženja, pretvaranja u mladog 20-godišnjeg lepotana, 20-godišnjeg mladića, lepotana junaka. Ja sam duh Božiji.
Ja se i sve snage trudim da svojim unutrašnjim pogledom vidim sebe kroz 5 godina kao lepotana, junaka, 20-godišnjeg mladog prelepog mladića, koji je potpuno završio svoje samopreobraženje, svoje pretvaranje u prelepog mladića. Ja sam duh Božiji. Ja se i sve snage trudim da ubrzam svoj preobražaj prelepog mladića. Ja se trudim da sve jasnije sa blistavošću munje vidim sebe kroz 5 godina kako sam završio svoj preobražaj u prelepog mladića, 20-godišnjeg mladića punog zdravlja i snage. Ja sam duh Božiji. Ja se i sve snage trudim da sa blistavošću munje svojim unutrašnjim pogledom vidim sebe u dalekoj budućnosti kroz 50 godina kao mladog 20-godišnjeg lepotana junaka visine 180 centimetara. Sa blistavošću munje svojim unutrašnjim pogledom vidim sebe u dalekoj budućnosti kao mladog lepotana junaka punog zdravlja i snage. Uvek stalno sa blistavošću munja osjećam, sa čvrstinom čelika znam. Predamnom je dugogodišnji, veseo, srećan, radostan život okon 300 godina i dalje, zajedno sa mojom decom, unucima, praunucima, zajedno sa mnogobrojnim pokolenjima mog vlastitog potomstva tokom 300 godina i dalje i dalje. Ja se i sve snage trudim da ubrzam rađanje spoljašnjeg izgleda fizičkog tela koje odgovara 20-godišnjem mladom mladalačkom uzrastu. Ja se i sve snage trudim da stalno ubrzam rađanje spoljašnjeg izgleda celog mog fizičkog tela koji odgovara mladom 20-godišnjem uzrastu. Celo fizičko telo se ispunjava živom božanskom strukturnom unutarćelijskom, međućelijskom vodom koja celo telo iznutra ispunjava mladalačkom gibkošću. Sa blistavošću munja osjećam. Celo telo se naliva mladošću, mladalačkom snagom, mladalačkom energijom. Sa blistavošću munja osjećam. Celo telo postaje sve elastičnije, sve čvršće, kao od gume. Čvrsto kao zategnuti bubanj. Ne možeš ga uštinuti, ne možeš ga naborati. Ja sam duh Božiji. Ja primoravam fizičko telo da stvara, proizvodi sve više žive božanske strukturne unutarćelijske, međućelijske vode, koja celo telo ispunjava mladalačkom elastičnošću. Ja sam duh Božiji. Zajedno sa svojom mladom dušom primoravam zajedničkim snagama sva kolagena vlakna u koži, u potkožnim tkivima da se dele, razmnožavaju. Ja i duša se i sve snage trudimo da što je moguće brže obnovimo preporođenu gustu mrežu kolagenih vlakana, koja celo telo ispunjava čvrstinom mladosti. Sa blistavošću munja osjećam. Ja se sve brže pretvaram u lepotana junaka 20-godišnjeg mladog božanstveno prelepog mladića punog zdravlja i snage. Sa blistavošću munja osjećam. Stalno se povećava sve novija energija, stalno se povećava sve novija moćna snaga života. Rađa se potreba za vežbanje fizičkih vežbi za snagu. Sa blistavošću munja osjećam, rađa se potreba za vežbanje fizičkih vežbi za snagu, potreba za rad sa rukohvatima, tegovima i vratilom. Sa blistavošću munja osjećam, nadolazi sve novija moćna snaga života. Sa blistavošću munja osjećam, povećava se rezerva životne snage. Stalno neprekidno se povećava rezerva životne snage. Rađa se sve novija energija, rađa se sve novija junačka snaga. Sa blistavošću munja osjećam, rađa se potreba za vežbanjem, fizičkih vežbi za snagu. Ja sam duh Božiji.
Sa blistavošću munja osjećam, ubrzava se moje preobraženje u 20-godišnjeg mladića. Sa blistavošću munja osjećam proces rasta. Sa blistavošću munja osjećam proces brzog, neprekidnog, veselog razvoja, veselog, brzog usavršavanja. Ja se svestrano razvijam. Sve moje božanske duhovne, umne, fizičke sposobnosti, sposobnosti za obučavanje, sve brže, energičnije se razvijaju. Ja postajem sve razvijeniji, sve sposobniji, sve talentovaniji. Neprekidno se povećava moja umna energija. Neprekidno se povećava moja umna radna sposobnost. Sve moje duhovne sposobnosti u oblasti rada na sebi razvijaju se gigantskom brzinom. Neprekidno se povećava radna sposobnost u oblasti rada na sebi. Svakog dana ja postajem sposobniji da radim na sebi sve više, sve više, sve energičnije, sve efikasnije. Sa blistavošću munja osjećam, već danas ja mogu raditi ceo dan sa svežom snagom, sa ogromnom energijom ne znajući za umor. Sa blistavošću munja osjećam, ja se svestrano razvijam, usavršavam. Sve se poboljšava, sve jača. Nadolazi sve novija energija. Nadolazi sve novija junačka snaga. Ja sam duh Božiji. Ja iz finog sveta, iz kosmosa, stalnim danonoćnim tokom ulivam u svoju dušu, u svoje fizičko telo, životnu snagu cele vasione. Ja stalno povećavam rezervu životne snage. Sa blistavošću munja osjećam, stvarno, stalno raste, neprekidno raste rezerva životne snage. Rađa se ogromna gigantska rezerva životne snage za božanstveno dug, zdrav, srećan, radostan život tokom 300 godina i dalje. I dalje. Ja uvek sa blistavošću munja osjećam, sa čvrstinom čelika znam datum mog rođenja. Navedite dan, mjesec i godinu kada je počeo vaš rad na sebi. Kada sam sam sebe stvorio. Ja sam sebi otac i majka. Ja sam sebi dovoljan. Ja sve mogu. Za mene nema ničeg nemogućeg. Ja sam mlad, zdrav mladić, živim na beloj svetlosti sa, navedite dan, mjesec i godinu kada je počeo vaš rad na sebi. A danas? Navedite dan, mjesec i godinu. Eto ukupno. Navedite broj dana, nedjelja ili mjeseci koji su prošli od dana kada ste počeli da radite na sebi. Ja živim na beloj svetlosti. U očima mog velikog božanskog naroda Vasione, čiji sam ja sin, ja tek počinjem da živim, ja tek stupam u život. Čitav dugovečan, božanstveno prelep, radostan život je preda mnom.